U ovom videu vidjet ćemo kako kupiti kriptovalute na kriptomatu drugim načinima plaćanja. Ovo su alternativne metode plaćanja koje ne uključuju bankovni prijenos ni kupovine kreditnom karticom. Prvo, prijavite se na vaš kriptomat račun i idite na odjel kupi i prodaj. Otvorit će se novi prozor. Kada ovdje kliknete, možete birati s liste dostupnih kriptovaluta koje možete kupiti. U ovom primjeru kupit ćemo Bitcoin, stoga biramo Bitcoin. Ispod ćemo odabrati način plaćanja. Kliknut ćemo ovdje i vidjet ćemo uobičajeni način plaćanja koristeći sredstva prenesena putem bankovnog prijenosa ili direktne kupovine kreditnom karticom. No ne želimo koristiti nijednu od ovih opcija. Stoga biramo polje za druge opcije, drugo. Ovdje vidimo sve alternativne načine plaćanja, dostupne na vašoj lokaciji. Ovo su sve mogućnosti koje trenutno nudimo. Birate vaš željeni način plaćanja za nastavak procesa. Svaki način plaćanja ima svoj postupak, tako da ćete morati pratiti uputstva na zaslonu da biste izvršili kupovinu. I tako koristite zamjenske načine plaćanja na kriptomatu.